Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Trogirski tjedan. Evo što donosimo u ovom izdanju. Trogirski park Garanjin uskoro će zasjati u svom starom sjaju, po čemu je početkom 20. stoljeća bio nadaleko poznat. U tijeku je priprema dokumentacije projekta, nakon čega slijede i radovi koji će potrajati oko 2 godine. Trogirani su u vikendu za nama održali prvi međunarodni festival filma, glazbe i hrane Mediterana Bokun festivala. Dvodnevni festival se održao u parku Malarija u organizaciji Udruge Gozba i turističke zajednice grada Trogira. I Trogir se uključio u globalnu kampanju zaštite okoliša World Cleanup Day, koja se u Hrvatskoj organizira pod nazivom Zelena čistka. Organizirano se čisti otpad u Žednom na 3 lokacije ilegalnih odlagališta otpada u prirodi. Prije više od 200 godina Luka Ivan Garanjin, predstavnik mletačke obitelji, odlučio je u Trogiru napraviti park u kojemu će se nalaziti spoj poljoprivrednih i ukrasnih kultura. Od milja je prema obitelji, taj park nazvan Garanjin park i Trogiranima je bio nešto posebno. Zlatno razdoblje bilo je s kraja 19. na početak 20. stoljeća, no nakon Drugog svjetskog rata obitelj talijanskog podrijetla pobjegla je iz Trogira, a park je počeo propadati. U zapuštenom stanju stoji i danas, no grad Trogir, javna ustanova Splitsko-dalmatinske županije More i Krš, te pojedini entuzijasti poput doktorice znanosti Ane Šverko odlučili su uzeti stvar u svoje ruke te urediti taj spomenik prirode, jedinstven u Hrvatskoj i cijeloj Europi. Trenutno se radi na dokumentacijskim izradama za projekt pod nazivom Garanjinov vrtal, Europski park svih Trogirana. Izrađuje se glavni izvedbeni projekt revitalizacije parka, ali isto tako pripremamo i projektnu prijavu za sljedeću fazu, a to je obnova parka, odnosno potpuna revitalizacija parka. Vjerujem da će iznosi biti poprilično veliki, jer trenutačno projekti koje provodimo, kojeg su sličnog obuhvata, iznosi su negdje između 20-30 milijuna kuna. U projektu je zamišljena obnova cijelog parka. Dakle, mi smo sad napravili maksimalno što smo mogli, pripremili smo, odnosno u konačnoj izradi taj glavni projekt koji se prilagodio idejnom projektu kojeg smo već imali, i one izvorne zamisli obnove parka su tu uzete u obzir, dakle potpuna obnova svih građevina u parku kojih ima dosta i neke su u jako dobrom stanju, kao što je južna i sjeverna gospodarska građevina koje se mogu obnoviti. Priprema projektne dokumentacije za park Garanjin je u završnoj fazi, ugovorena izlaga glavnih projekata marketinške studije, studije izvedivosti. Očekujemo i ugovorni rokovi su takvi da ona bude gotova do kraja 10. mjeseca. Da prođe svu kompletnu proceduru ishođenja građevinske dozvole. Očekujemo da će nakon toga, što je i najava ministarstva, biti raspisan natječaj za samu realizaciju projekta na koji ćemo se onda prijaviti. I ako sve bude išlo prema planovima, ako ne bude nekih većih iznenađenja, očekujem da ćemo u sljedećoj godini započeti samu fizičku realizaciju uređenja Garanjinovog vrtla, koji će onda nakon toga napokon biti prezentiran i otvoren za sve posjetitelje. Gradonačelnik se osvrnuo i na trenutno stanje parka. Pa parkom Garanjin trenutno upravlja javna ustanova Splitsko-dalmatinske županije Krš i More, što će nakon realizacije projekta namjera da pređe pod upravljanje grada Trogira. Trenutno je park otvoren, nažalost nije u nekom reprezentativnom stanju, a kako postoji veliki broj bunara koji su sada istraženi, čak postoji i opasnost da neko u to upadne, tako da za sad je čisto otvoren, vrata su otvorena, ali možda je čak i bolje i ne ulaziti u njega. A najviše truda uložila je doktorica znanosti Ana Šverko, koja je najbolja poznavateljica povijesti ovog parka. Park je smješten preko puta obiteljske kuće Garanjin, u kojoj se danas nalazi muzej grada Trogira, a bio je velik gotovo 1,5 hektar. Kojeg je Ivan Luka Garanjin zamislio kao jednu minijaturu oglednog gospodarstva Dalmacije, u kojem su ravnopravno zastupljeno i ukrasno bilje i korisno, jer za njega nije ništa manje lijep koristan kupus, recimo od lijepe ruže, sa prekrasnim građevinama, jer naime u projektiranju parka, odnosno projektant baš izravni samih građevina u parku, je jedan od najvećih tadašnjih klasicističkih arhitekata, Gian Antonio Selva, inače i projektant venecijanskog kazališta La Fenice,
koji je napravio prekrasne građevine, čija dokumentacija, i tu negdje i počinje moja priča i uloga u svemu tome. Zlatno razdoblje parka bilo je s prijelaza s 19. na 20. stoljeće, no nakon Drugog svjetskog rata, kada je obitelj Garanji napustila Trogir iz političkih razloga, započelo je propadanje parka, koje traje do naših dana. Znamo da je fontana, odnosno česma koju je maršal Marmont poklonio obitelji Garanin za park, na jednoj fotografiji točno vidimo njen položaj, to je inače fontana koja je nakon Drugog svjetskog rata prebačena u vilu Dalmaciju, tadašnju Titovu vilu u Splitu, pa se evo vjerujemo da će kroz ovu obnovu i biti vraćena na kraju i na svoje izvorno mjesto. A zapuštanje počinje nakon Drugog svjetskog rata, naime obitelj Garanji nakon Drugog svjetskog rata napušta Trogir u onako jednom vrlo neugodnom ozračju i zapravo tada počinje sustavna zapuštenost parka. Jelena Kurtović otkrila je što će biti s parkom nakon uređenja. Pa mi se nadamo da će upravljanje parkom većim dijelom preuzeti grad Trogir, jer takav je dogovor, s obzirom da su oni većinski vlasnici čestica parka i bit će nositelji građevinske dozvole, a mi ćemo vršiti nadzor u parku. Dakle, naša čuvarska služba će obavljati svoju redovitu djelatnost nadzora da nema nikakvih nedopuštenih radnji unutar parka, tipa oštećivanja vegetacije, odlaganja smeća i slično, loženja vatre i slično u zaštićenom području. Prema Jeleni Kurtovi, svi radovi trebali bi biti gotovi najranije do 2021. godine, kada bi najpoznatiji Trogirski park konačno trebao zasjasti u svom nekadašnjem obliku, kada je slovio kao jedan od najljepših spomenika prirode u ovom dijelu Europe. Park Malarija u srednjovjekovnoj gradskoj jezgri Trogira ugostio je prvi međunarodni festival filma, glazbe i hrane Mediterana Bokun festivala. Uz organizatore, udrugu Gozba i turističku zajednicu grada Trogira, festival su podržali grad Trogir, Splitsko-dalmatinska županija, počasni vicekonzulat Italije u Splitu te veleposlanstvo Kraljevine Španjolske u Republici Hrvatskoj. Glavna stvar na festivalu je njemi film, a njemi film je samo bokun filma, dakle tako imamo i bokun festivala. Dakle imamo i bokun hrane, i bokun glazbe i evo, to je tako nekako otprilike na tanjuru svega. Festivalski program je bio besplatan, dostupan svima uz parolu Kultura narodu. Kroz sve komponente festivala provlačila se topla mediteranska nota. Meni je neko najdraže kupac s vlastnom bazenu, a ne nešto ono, improvizirati, izvoditi. Mediteran je najljepši dio svijeta i civilizacija koju mi poznajemo je i naslana na Mediteranu, dakle nije slučajno Mediteran toliko poseban. I dakle, imamo dvije večeri, danas petak, imamo bokun Italije i Hrvatske, dakle suradnja sa vicekonzulatom talijanskim u Splitu. Dolazi nam Rosela Ujević koja će nam kuhati talijansko jelo. I danas, a zašto smo stavili Italiju? Zato jer je film njemi koji uživo svira Mitja Reichenberg po svojoj glazbi, dakle on je skladatelj slovenski profesor. On svira Suntus Spina, Sunta Spina je film iz 1915. godine i zato smo i krenuli od toga da bude suradnja s Italijom. Druge festivalske večeri se prezentirala suradnja Hrvatske sa Španjolskom. Gospođa Sanchez Varela, ona je profesorica na Pomorskom fakultetu, živi već 10 godina u Splitu i za nas će kuhat paelju. A Mitija, isti naš dragi Mitija, veliki prijatelj festivala, on će svirat Carmen. I to je posebna prilika zato jer je 100 godina od prvog prikazivanja Carmen. Dakle, ovo je nakon 100 godina prvog premijere Carmen. Imamo baš u Trogiru na Bokun festivala i također će dolazi ekipa iz Flamenco iz Splita, oni će nam plesati, to će biti jako lijepo. Festivalske večeri su začinjene biranim gastro zalogajima s mediteranskog podneblja uz birane glazbene brojeve. Parkom su se širili mirisi najukusnijih autohtonih mediteranskih jela koja se od 2012. godine nalaze na reprezentativnoj listi nematerijalne kulturne baštine UNESCO-a. Uz domaća jela
jela gosti festivala kušali su vina lokalnih vinara te jednu vrstu šibenskog kraft piva. Ja sam pola Talijanka, ali živim u Split 21 godina. Rigatoni alla matriciana, ali nemamo rigatoni, bit će penne alla matriciana. To je nešto lipo iz Rim, vrlo poznato manistru za šalša i panceta i basiliko. Vrlo jednostavno, kao je talijanski jelo, ali vrlo dobro. Iako je sezona gotova, među gostima je bilo i stranaca, no organizatorica je pri osmišljavanju događaja prvenstveno na umu imala domaće ljude. Projekt su posebnim programom podržali i studenti i profesori Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu. Volonteri udruge Ekožedno su subotnje jutro posvetili zaštiti prirode. Zajedno sa savjesnim građanima su sakupljali otpad i čistili biciklističke i pješačke staze na Čiovu, kako bi ukazali na važnost podizanja svijesti o zaštiti prirode. Time se grad Trogir tradicionalno uključio u globalnu kampanju zaštite okoliša World Cleanup Day, koja se u Hrvatskoj organizira pod nazivom Zelena čistka. Ekožedno ne broji puno stanovnika, ali katastarski je dosta široko. Imamo jako puno ovih vatrogasnih puteva, sportko-rekreacijskih staza, biciklističkih staza koji su pogodni, nažalost, za neodgovorne pojedince gdje bacaju glomazni otpad i onda nam stvaraju jako velike probleme i nama i gostima. I onda smo se organizirali da bi taj problem potencirali, riješili koliko je god moguće da barem umanjimo ta ilegalna odlagališta na ovom velikom području ovdje. Veliki problem stanovnici Žednog imaju s ilegalnim odlaganjem otpada. Jako je važno ovo da se postigne svijest građana o neodgovornom bacanju otpada, da smanjimo to, da očuvamo ovu prirodu, od toga živimo. Znate da ste ovih dana bilo po portalima jako puno kako nas gosti gledaju kroz tu čistoću, zaštitu životinja i ne znam sve. Šta je bude čišće, bit će bolje i za sviju nas sve skupa ovdje. Trogir je prepoznao važnost kampanje Zelena čistka kao važan korak u promjeni odnosa građana prema primarnom odvajanju otpada i saniranju postojećih divljih odlagališta. Podupiranjem kampanje omogućit će se aktivno uključivanje građana u rješavanje problema vezanog uz očuvanje okoliša i prirode, ali i stvoriti dodatan iskorak koji će pridonijeti kvalitetnijem dijalogu s građanima na temu problema ilegalnih odlagališta. Cilj ove akcije nije bilo samo očistiti tu prirodu, nego na neki način, ako smo to uspjeli, nadam se da jesmo, posramiti one koji to konstantno rade u prirodi. Znači, Žedno je jedno od lokacija u gradu Trogiru koje je jako podložno tom odlaganju, ilegalnom odlaganju otpada. To su veliki krupni otpadi, većinom iz nečijih domova. Imamo tu madraca, kauča, građevinskog otpada, različite vrste otpada su tu. Prikupili smo gotovo 4 velika kontejnera kroz 4 sata vremena, što govori zaista o velikoj količini koju ljudi, nesavjesni građani, konstantno odlažu u prirodi. Članovi građanske akcije Trogir uključili su se u ovu hvale vrijednu akciju. Ovo je još jedan netaknuti dio prirode i mislim da je užasno važno da se očuva i drago mi je da udruga Ekožedno zapravo se osnovala i da će napraviti, da radi postupke kako bi se sačuvalo ovo područje netaknuto kao nekakva zona za sport i rekreaciju. I naravno ono što je mislim najvažnije od svega je da jednostavno građani se osvijeste i da se podiže ta razina svijesti o potrebi očuvanja okoliša. Ne da mislimo da će to neko drugi napraviti umjesto nas, da bi neko trebao doći iz Trogira, Zagreba, od Europe ili nemam pojma, nego da to počne od vlastite kuće pa nadalje. Znači mi smo svi dužni brinuti o okolišu i mislim da ovakve akcije jednostavno podupiru to i pokazuju koji je pravi put nastojanja. Osim stanovnika Čiova, akciji su se čak priključili njihovi gosti. Iako svoj odmor provodi aktivno Alex Čarija Perkins, koji ljetuje u domovini svojih predaka, sa zadovoljstvom se priključio ekološkoj akciji kako bi ostavio svoj trag u prirodi koju toliko voli. Vozim biciklu kroz ovo područje, ne poznajem lokalno stanovništvo i nisam član udruge. Nikada prije nisam radio nešto slično. Moj cimer spomenuo je da je akcija čišćenja. A kako volim Dalmaciju, more, planinu i prirodu općenito, od koje dobivamo jako puno, odlučio sam joj se odužiti na način da pomognem uključivanjem u ovu akciju. Zelena čistka najveći je ekološki volonterski projekt u Hrvatskoj. Gaji kolektivno buđenje svijesti o stvaranju i važnosti odgovornog gospodarenja otpadom. Cilj je očuvati okoliš, prirodu i planetu Zemlju za generacije koje dolaze.
Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Trogirski tjedan. Budite s nama i u idućoj emisiji. Do tada, lijep pozdrav!